Nakon ukidanja stare žičare Sljeme prije 4 godine, građani su se nadali kako će je ubrzo zamijeniti nova i modernija, ali to se nije ostvarilo, iako je gradonačelnik obećao vožnju novom žičarom 31. prosinca 2018. godine. Pomak s mrtve točke pokrenulo je potpisivanje ugovora o darivanju zemljišta za izgradnju žičare Sljeme između Ministarstva državne imovine i Grada Zagreba. Grad Zagreb se ne može, ili izuzetno teško se može voditi bez logistike i razumijevanja države, bilo kojeg ministarstva i vlade u cjelini. Imao sam 4 godine ta iskustva i ne daj Bog da se to ikad ponovi. Moram to reći. Znači, ta dobra suradnja je urodila plodom, da ćemo danas staviti paraf na ovaj ugovor koji je preduvjet uz ovu odluku DEKOM-a koju očekujemo da počnemo najveći projekt zagrebački. 111 milijuna kuna je oprema izlicitirana, tvrtka Doprema je to dobila prije 1,5 godine. Imamo 2 ponude, jedna je 298 milijuna kuna, druga ponuda je 443 milijuna kuna. Prvi čovjek grada pohvalio se tečajem za vozača bagera kako bi bio potpuno opremljen i spreman za radove na žičari. Položen tečaj za radni stroj bagera, jer kad počnu radovi na žičari ja ću prvi zakopati. Tako kad me budete vidjeli u stroju da kopam, ne porašam Putina na Krimu, što je vozio Kamazon, onda će, da znajte da ću imati dozvolu, a u svajstvu džepu, tako da me nećete tu misli da čekati da vozim stroj koji, upravljam strojem za koje nisam sposobljen. Ja mislim da ću dotle položiti. Ministar Marić istaknuo je da je potpisivanje ugovora dviju strana dobar primjer kako treba surađivati lokalna samouprava. Najvrijedniji projekt u gradu Zagrebu od 90. do danas, i vrijednosno je najvrijedniji, ali mislim da je i važan, to je zbog doživljaja koji Zagrebčani imaju odnos prema Sljemenu, prema žičari, jer oni Sljeme doživljavaju kao svoja pluća, gotovo kao svoj prošireni dnevni boravak. Na upite oko nedavnog slavlja prilikom parodije otvaranja žičare Sljeme, koje su organizirali zastupnici iz redova stranaka Naprijed Hrvatska i SDP-a, Bandić je odgovorio. Kada ljudi imaju presicu i nastoje se narugat projektu najvećem u gradu, to je žaljivo i znakovito. Ali kad to rade ljudi koji nisu napravili ni pesiju kućicu za mog Rudija, onda je to smiješno. Za kraj, gradonačelnik je naglasio da je u memoriji Zagrepčana žičara na prvom mjestu. Od 100 ispitanika na glavnom zagrebačkom trgu, 95% njih zasigurno bi odgovorilo da je najveći prioritet u gradu upravo ovaj projekt. Zakonom o porezu na dohodak, koji je stupio na snagu prvim danom nove godine, paušalni porez za više od 100.000 malih iznajmljivača iznosi između 150 i 1.500 kuna, odnosno gornja granica oporezivanja povećana je čak 5 puta. Upozorili su na to predsjednik središnjeg savjeta SDP-a i saborski zastupnik Branko Grčić, te prvi čovjek splitske organizacije stranke Goran Kotur. Naša poruka je vrlo jasna. Nemojte to raditi. Nemojte povećavati paušalni porez na male iznajmljivače, jer to je sektor koji je u razvoju, koji je dosta dinamičan i koji upotpunjava ono što u Hrvatskoj fali, a to su kreveti, to je smještaj. Dakle, mi u srcu sezone imamo zapravo i manjak kapaciteta da bi sve one goste koji žele Hrvatsku obići vidjeli. Splitski SDP-ovci gradonačelniku Andri Krstulović Opari poslali su također jasnu poruku. Situacija u Splitu je odraz situacije u cijeloj Hrvatskoj. Za gradonačelnika Andru Krstulovića Oparu imam 2 poruke. Prva poruka je da svakako vladajuća koalicija održi sjednicu gradskog vijeća, da se ne bi dogodilo da paušal skoči s 300 na 750 kuna. A druga poruka je da se ne igra i da ne predlaže povećanje stope, odnosno iznosa sa 300 na više do 1.500 kuna. Dakle, moguće je povećanje čak 500%. Stvar s paušalom vrlo je jasna, a SDP-ovci smatraju kako ga uistinu ne treba dirati. Dakle, do sada je paušalni porez bio 300 kuna puta broj kreveta. Sada je ovaj x kuna koliko odredi općina, a može odrediti između 150 i 1.500. Zato i mi pozivamo danas da ostave na onome što je bilo do sada i da ne povećavaju taj porez, puta broj kreveta
i puta 1,15 ili 1,18, dakle 15%, 18% ili već koliko je prirez u određenoj jedinici lokalne samouprave. Toga do sada nije bilo. Znači, sa dva osnova se povećava opterećenje. Sada su na potezu jedinice lokalne samouprave, a zasigurno će se razvoj situacije u turističkoj zemlji kao što je Hrvatska pozorno pratiti. Na zastupničko pitanje je li prilikom puštanja u promet u ožujku 2018. linija 290 imala sve potrebne dozvole, gradonačelnik je pred zastupnicima Skupštine ustvrdio. Je li ovdje naša šefica kontrolnog ureda? Je, molim te, daj u roku sat vremena ispitaj, zove Ljubu Žgelu da vidimo. Pa zašto? Pa smijenit ću Ljubu Žgelu odmah. Zašto? Pa moj život je ugrožen, ne vaš. Jeste vi bili u autobusu? Vidi, vi zabrinuti, a ja sam vozio autobus. Vidi bogat. Vidi Baje. Baja sjedio kod kuće, ja u autobusu i on je ugrožen. Pa meni to je sabotaža, hoće me ubiti. Međužupanijska linija 290, svečano otvorena uz vožnju gradonačelnika Zagreba i Velike Gorice, tada pokazao je nalaz inspektorata Ministarstva prometa, nije imala sve zakonom propisane dozvole, kaže zastupnik Petek, koji je cijelu priču i otkrio. Neki dan sam dobio dakle izvještaj inspektorata Ministarstva prometa vezano za autobusnu liniju Kvaternikov trg, Zračna luka, Velika Gorica. Prema svemu što sam dobio, niti je MUP ikad bio pozvan dakle na uviđaj da li je sve u redu sa tom linijom, sa sigurnošću putnika na postajama i tako dalje, na radničkoj cesti posebice. A također ministarstvo je dakle sada utvrdilo određene nepravilnosti zbog kojeg, prema onome što sam ja dobio kao njihov odgovor, dakle ZET-u slijedi kazna. Iako su u ZET-u zastupnika uvjeravali da je s linijom 290 sve u redu, a takav je odgovor dobio i od internog ureda za kontrolu grada Zagreba, inspektori Ministarstva prometa ustvrdili su da linija prometuje u suprotnosti sa Zakonom o cestovnom prometu. No evo, nažalost, po njih ipak ministarstvo je napravilo dakle inspekciju na toj liniji i utvrđene su nepravilnosti kršenja zakona o prometu, što direktno može utjecati i na sigurnost putnika. Srećom, na toj liniji se ništa nije dogodilo, nije bilo nekih nesreća. Pitanje je na koji način bi ljudi mogli uopće aktivirati neke police osiguranja ili nešto slično, s obzirom dakle da linija prometuje bez adekvatnih dozvola. ZET-u slijedi kazna Ministarstva prometa, a hoće li gradonačelnik Bandić kazniti njegovu direktoricu Ljubu Romčević Žgelu, ostaje za vidjeti. Ako ćemo suditi po sudbini ostalih Bandićevih najava, teško ćemo to dočekati. Pravo na godišnje nagrade Zaklade Iskra, za koju je natječaj u tijeku, mogu ostvariti nadarena djeca i mladi državljani Hrvatske i sa stalnim prebivalištem na području Sisačko-moslavačke županije za ostvarene posebne rezultate i uspjehe. Želimo poticati naše mlade nadarene ljude koji u određenim područjima postižu izvrsne rezultate na državnoj razini, pa izvan čak naše države, na određenim natjecanjima. Evo, kako bi ih motivirali da budemo najbolji, a u našoj županiji doista ih ima puno. Pravo na godišnju nagradu mogu ostvariti djeca i mladi koji su bili polaznici viših razreda osnovne škole i učenici svih razreda srednje škole u prethodnoj školskoj godini. Uvjeti za dodjelu nagrade su postignuća i sudjelovanje na natjecanjima i smotrama u prethodnoj školskoj godini i to na međunarodnoj, državnoj ili županijskoj razini. Vrednuju se i postignuća na posebnim aktivnostima, primjerice umjetničkim ili znanstveno-istraživačkim projektima. Od 2008. godine Zaklada Iskra omogućava da svake godine raspišemo natječaj za naše talentirane mlade ljude iz područja kulture, športa, znanja, znanosti i svega ostalog, pa i ove godine smo raspisali natječaj koji je objavljen 27. prosinca prošle godine, koji traje 15 dana, i ovim putem pozivam sve mlade, naše nadarene, da se ponovo jave i mi ćemo, kao i do sada, podijeliti 25 do 30 nagrada u vrijednosti od 5000 kuna za učenike koji su postigli ovako izvrsne rezultate, ali naravno za njihove mentore. Zahtjev za dodjelu godišnje nagrade se podnosi na propisanom obrascu prijave, a učenika može predložiti škola, udruga, nastavnik ili pak osoba sama za sebe. Odluka o dobitnicima godišnjih nagrada te bodovna lista bit će objavljeni na oglasnoj ploči zaklade, na službenim internetskim stranicama zaklade, kao i Sisačko-moslavačke županije.
Važećim generalnim urbanističkim planom grada Splita u 2006. godine planirano je premještanje kolodvora. Tema je to koja je zasigurno obilježila i proteklu godinu. Podsjetimo, projekcija privremenog kolodvora nije naišla na oduševljenje građana, a ni struke. Iz onoga što je medijski izloženo vidi se da nisu napravljene adekvatne radnje prije toga, znači u smislu studija, analiza, podataka, plana, strategije i čega. I zapravo najveća problematičnost ne to što je to privremeno izmještanje, nego način na koji se to radi, zato jer se stvara zapravo mogućnost da se doživi neki prostorni fijasko. A s posljednjim danom 2018. godine grad je raspisao i natječaj za izvođače radova na objektima budućeg autobusnog kolodvora i parkirališta na Kopilici. Projekt je vrijedan oko 5 milijuna kuna. Znači, vi imate natječaj za izvođača radova, javnost uopće nije uključena niti upućena što se točno događa u smislu tog kolodvora. Projekt uopće nije javno izložen, uopće nije izložen uopće postoji, na koji način se to radi, koga radi, koji je autor onih vizualizacija, što ono znači. Ništa nije, znači ovaj način je sramotan za raditi ovo, čisto sramotan. I to poglavito kao građanin Splita kažem, a kao arhitekt mi je uopće ne želim komentirati taj način rada. I naravno da to niko normalno ne može podržati i mislim da uopće nema smisla žuriti na taj način s obzirom da postoji neka ozbiljnija studija koja je u toku izrada njena, koja će pokazati scenarij izmještanja kolodvora i na temelju koje se naravno uz uključivanje zainteresirane javnosti može filtrirati na koji način i kako to napraviti. No pravo pitanje glasi kako će se smanjiti prometne gužve, uzme li se u obzir kako u nacrtima nije predviđeno proširenje i onako nedovoljno prohodne Hercegovačke ulice. Na ovaj način može samo stvoriti još jedan gordijski čvor osim onoga koji već postoji i to upravo što sam prije rekao, znači postojeća infrastruktura je vrlo upitna po pitanju ovoga što se misli napraviti i to izmještanje kolodvora u nekoj široj slici ima smisla ako se adekvatno pripremi za njega. Mislim da ovakva ad hoc rješenja me previše podsjećaju na ljetos kad je Zvonimirovoli cesto na ovaj način ad hoc bilo da će se otvoriti kako je i to je samo još dodatne probleme stvorilo, a ovdje će biti problemi puno šireg obuhvata i puno većeg utjecaja. Grad Split kao glavni investitor ovim bi projektom trebao osigurati privremeni kolodvor s 18 natkrivenih autobusnih perona i 4 velika parkirališta, dok bi privremeno rješenje kolodvora u splitski metro trebalo ugledati svjetlo dana ovoga ljeta. A što se uvozi i kakva je kvaliteta tih junica, stočarima je nepoznato, osim što se zna da na račun zapuštenog i demografski opustošenog hrvatskog sela opet ruke trljaju uvoznici. Učinak takve poljoprivredne politike zapravo je smanjenje stočnog fonda umjesto njegova povećanja. Ivan Jurinak sada ima u uzgoju 3 junice uz telad i muzna goveda, te na njih neće dobiti poticaj, a da ih proda u meso, onda bi mogao dobiti uvozne uz nadoplatu. Kakva je to računica, pita se. Ja imam domaće svoje sve junice. Sad, jedna je za telit i jedna je za se isto sad tjerala i 3 male. Da, i uvijek bomo stavili kad sad se oteliju. Tak, na tebi trebali poticaj dati, bar po 2.500. Znači onda bi dali 10.400 i ostavili. A ovak su vam dali 10.000 za jednu i vi ste još nadoplaćivali. I svoju kravu prodali normalno i tu nema povećanja stočnog fonda. Uzgoj ovaca na ovom OPG-u u Hutinu prošle godine Zagrebačka županija pomogla s 40.000 kuna, jer je ovaj dio općine Krašić opet svrstan u posebnu državnu skrb, odnosno potpomognuto područje. S tim je novcem pokrio dio troškova, ali istodobno država uvodi nove obveze. Pokrijem troška, jer za sol ovcem treba godišnje do između 6.500 do 8.000 kuna. Za sol samo. Tako da prikupim neke stvari kaj je. I dobro, ne žalim se, za sad je dobro. Ali ako budu sad nastojali da bi sve moralo biti klano u klaonici, onda ne znam kako bude. Jer jedno klanje janjeta je 105 kuna. Zimsko vrijeme bez snijega omogućuje ispašu i držanje ovaca na otvorenom, gdje se obavlja i njihova hranidba žitaricama. Ovce kad su uštali, 2 bale najmanje velike sjena i 16 amperi kukuruze i zobi. I onda kad su uštali, 32 ampera mekara, mekina. To je duplu dozu dobivaju, a sad dobivaju
8 amperi zobi i kukuruza i 12 mekina. 16 mekina zapravo dobivaju ampera po 20 litara. S prvim danima nove godine i Ivanove ovce su se počele janjiti, a već jednodnevni janjci trčkaraju i ne smetaju im niske temperature. Ovaj poljoprivrednik i stočar iz Krašičke općine istodobno demantira sve one koji kažu kako se poljoprivreda i stočarstvo ne isplate, jer problema s plasmanom svojih proizvoda nema, samo treba biti spreman na teške fizičke poslove i danonoćno raditi. Blagdansko doba godine vrijeme je darivanja, zajedništva, obiteljskih druženja, ljubavi i mnogih lijepih uspomena. No postoje među nama oni koji nisu u mogućnosti ovo blagdansko vrijeme provesti sa svojim najmilijima. Oni koji ni nemaju svoj dom. Prihvatilište Crvenog križa u Kosnici na rubu Zagreba brine se o osobama koje nemaju gdje živjeti. Otprilike imamo oko 150 mjesta. To se može nekako dovući do 160, međutim to je onda nemoguće zaraditi s obzirom da su naši korisnici pretežno sa područja grada Zagreba, ali u zimskim uvjetima moramo primiti svako ko se zatekne u gradu Zagrebu, a nema adekvatan smještaj. Tako da kad dođe do tog broja nemoguće zaraditi jer su većina psihički bolesne osobe i veliki je problem kad smještavate nekog s nekim drugim u sobu zbog konfliktnih situacija. Smještajni kapaciteta za beskućnike na području Zagreba ima dovoljno, kaže Andrea, socijalna radnica koja u ovom prihvatilištu radi već 8 godina. Međutim, u drugim gradovima u Hrvatskoj, znači središta županija koje bi također trebala imati svoje prihvatilišta, nema svaki takav grad prihvatilište, tako da imamo upita iz drugih gradova za smještaj njihovih korisnika. S dolaskom debelih minusa većina beskućnika potraži pomoć u prihvatilištima, jer na ulici teško da se može preživjeti. Građani se pogotovo u ovo blagdansko doba dodatno aktiviraju i skupljaju razne donacije za potrebite. Iako, kako nam kaže Andrea, volontera se uvijek nađe. Građani se javljaju i udruge neke građana i sami ovako ponaosob. Što se tiče donacija, znači donose odjeću, obuću, neke higijenske potrepštine, pogotovo ovo blagdansko vrijeme. Svi nekako valjda žele čistu savjest ulaskom u novu godinu, pa onda zapravo imamo i čak pojačani, više nam građani donose, znači takve stvari, više upita vezano za to što je nama treba, kakve su naše potrebe, odnosno potrebe naših korisnika. Beskućnici u prosjeku provedu otprilike godinu i pol dana u prihvatilištu. Neki pak dođu samo na par dana, neki na mjesec, a ima onih koji su u prihvatilištu i više od 10 godina. Ovi mlađi se uspiju zaposliti još nekako, međutim dođe do problema kada vi imate osobe koje su u 40-ima, 50-ima, 60, rane 60-te, znači nije još navršenih 65 godina kad bi oni mogli ostvariti pravo na mirovinu ili na dom za stare i nemoćne. Tu je problem, takvi ljudi su teško zapošljivi i ako još postoji neka dijagnoza uz to, onda gubi se zapravo svaka nada. A nade ima, bar se za to pobrinu zaposlenici u prihvatilištu, koji se trude da se svi osjećaju kao doma, pogotovo u doba blagdana. Pokušavamo, s obzirom da je ovo njihov dom, to je jedino što oni imaju, nekako napraviti da taj ugođaj bude ovdje topao i pravi obiteljski. Za sve one koji nemaju krov nad glavom, prihvatilište u Kosnici otvorilo je svoja vrata, a dragi ljudi koji tamo rade pobrinuće se da se svi osjećaju kao doma. Zvijezdano selo Mosor već tradicionalno domaćin je zimske škole tehničkih aktivnosti, koja se održava za vrijeme školskih praznika i namijenjena je upravo školarcima. Uz predavanja iz astronomije i doživljaja promatranja neba, u školi će se održati radionice iz modelarstva, robotike, filma i izrade radio upravljanih jedrilica. Zvijezdano selo Mosor već godinama organizira izvannastavne, izvanškolske programe i radionice za učenike osnovnih i srednjih škola za vrijeme svih školskih praznika. Tako je za vrijeme ovih zimskih školskih praznika organizirali smo zimsku školu tehničkih aktivnosti, traje 4 dana i pripremili smo za učenike 5 raznolikih djelatnosti tehničke kulture, gdje vjerujemo da ćemo pobuditi kod njih usvajanje nekih novih znanja i stjecanje kreativnih vještina. Da je škola u organizaciji Zvijezdanog sela i više no atraktivna školarcima, pokazuju podaci kako se djeca vrlo rado iznova vraćaju. A na rasporedu se drugog dana škole našla radionica robotike, na kojoj je vladalo veselo raspoloženje.
Pa evo, za sad dobro, trenutno smo na nekim osnovnim naredbama i kako budemo išli sve dalje, malo će postavljati kompliciranije, ali bit će im to zanimljivo. Robot će izbjegavati prepreke, pratit će liniju i tako dalje, izvršavat će neke zadatke. Ove praznike školu na Mosoru pohađa 8 učenika i učenica, a među njima ima i onih koji ondje nisu po prvi put. I što ti se najviše sviđa do sada? Robotika. Znači, prvo spojimo robote s laptopom, zadajemo neke naredbe i onda ih stavimo u robota i pokrenemo robota i on radi naredbe koje smo mu zadali. To danas programiramo robote da se kreću. I što ti je možda bolje, zanimljivije? Modelarstvo. Modelarstvo. A što kažeš na programiranje, je li ono teško? Malo. Šta točno radite, sviđa li ti se? Pa programiramo ih i čak i mijenjamo ove lampice u drugačije boje. I ovdje mi je super, najviše me zanima modelacija, sviđa mi se kako raditi drvene stvari i tako. Evo, kako ti je danas na radionici i što danas radite? Danas mi je super, evo danas programiramo robota da staje kada osjeti neku prepreku. Dodajmo kako se doista isplati posjetiti Zvjezdano selo na Mosoru, a Zvjezdarnica je za sve građane otvorena od nadolazećeg vikenda nakon završetka tehničke škole. U novu godinu s novom opremom. Zagrebački vatrogasci, kojima u prosjeku treba 60 sekundi za izlazak na teren, dobili su 6 novih vozila, a ona će im izlaske na terene dodatno olakšati. Danas nam je sretan dan vatrogascima. U naše prostore garaža uče nova vatrogasna vozila. Vatrogasto danas dobit će 4 vatrogasna velika vozila i 2 manja vozila. Nadalje 4 modula vatrogasna, ukupne vrijednosti 7.200.000 kuna. Ja se u ovom trenutku zahvaljujem gradonačelniku grada Zagreba na sredstvima koja su osigurana bila za nabavu ovih vozila. Oprema će sukladno potrebama biti raspodijeljena pojedinim postrojbama, no ova investicija neće proći nezapaženo ni u onima koje nova vozila nisu dobila. Moram napomenuti da i ovom prigodom dogodit će se i rošada vozila, da ćemo jedan dio vozila povući iz onih koji su dobili nova vozila. Marom dobro gospodara da ćemo onima koji nemaju ili koji imaju lošija vozila i opet tom rošadom doćemo do novijeg voznog parka i u dobrovoljnom vatrogastvu. Evo, još jedanput iskrena zahvala gospodine gradonačelniče vama, vašim službama, vašim suradnicima i svima onima koji su pomogli da naš vozni park i sigurnost našeg grada bude bila još na većem nivou. Zagrebačku javnu vatrogasnu postrojbu čini oko 400 vatrogasaca, a uz njih građanima je na raspolaganju 7.500 dobrovoljnih vatrogasaca. Ove brojke pokazuju opseg njihovog svakodnevnog djelovanja. Riječ je o najvećoj i postrojbi s najviše intervencija u državi, a nova oprema se neće koristiti samo za gašenje požara. Ovih 6 vozila i 4 modula uvelike će pridonijeti povećanje opće sigurnosti građana grada Zagreba. Par riječi o vozilima, radi se o jednom, a ja bih rekao jedinstvenom vozilu, to je ovo prvo koje se nalazi na lijevoj strani, to je vozilo za teške tehničke intervencije, odnosno za prometne nesreće o kojem mi nažalost svakodnevno sudjelujemo. I posebno ima dio opreme koji se odnosi na spašavanje iz teških tehničkih intervencija, znači gdje su velika teretna vozila, gdje su vlakovi, gdje su tramvaji. U njemu se također nalazi oprema za spašavanje iz potresa i također oprema za spašavanje u žetima, odnosno oprema za spašavanje iz sa visina i dubina. Grad Zagreb trenutno ima 5 vatrogasnih postaja, čija su područja djelovanja podijeljena tako da se maksimalno smanji vrijeme od dojave do dolaska na mjesto intervencije. Za njihovu uspješnost, uz ulaganje u opremu, od ključne je važnosti ulagati i u ljude.